Srdačan pozdrav, počinje Niski start. Večeras donosimo dvije nogometne priče, jednu iz vinkovačke Genšerove 10B, drugu iz osječke Wilsonove BB, zatim dvije malo nogometne priče, jednu s vinkovačkog, drugu s ivankovačkog turnira, te u završnici emisije 8 šahovskih minuta. Biće sadržajno, vama nadam se i zanimljivo, svakako ostanite s nama sljedećih pola sata. Na početku Niskog starta upoznajte Marina Matoša, intelektualca u Kopačkama i jednog od ponajboljih nogometaša vinkovačke Cibalije. Marin Matoš u Vinkovce stigao tijekom jeseni 2011. godine. U međuvremenu prometnuo se u iznimno važnog igrača nebesko-plave kompozicije. Na terenu vrijedan, uporan, znalac bez sumnje, a izvan njega nenametljiv, tih i nadasve skroman. 23 su mu godine, inače Zagrepčanin iz Folnegovićevog naselja, koji je karijeru veznog igrača počeo graditi u kvartovskom Kromosu da bi preko hrvatskog dragovoljca, Dinama, Sesveta, Red Bull Salzburga i mađarskog Ujpešta stigao u Vinkovce. Zanimljiv i sadržajan put osobito intrigira prijelaz iz Sesveta u veliki klub zvučnog imena Red Bull Salzburg. Pa da, je u Sestama stvarno bila jako dobra sezona. Sa 17 sam već igrao u ekipi koja se borila za ulazak u prvu ligu. Znači, tamo su bili od Zdravka Popovića, koji je poslije toga otišao u Grčku u prvu ligu, Vlado Petrović je bio Pilipović, stvarno ekipa, super ekipa. Eto, dečki su mi stvarno pomogli, dobro sam igrao. Došao je scout Salzburga i bio sam tamo na probi tjedan dana. Thorsten Fink je tad bio trener i zadovoljio sam sve uvjete koje su oni zahtijevali, jel? I ostavili su me, dali su mi ugovor na 2+1 godinu, gdje sam još produžio onda. Znači, 2 godine sam odradio i poslije sam produžio još godinu dana. Red Bull Salzburg, zaista klub koji je renomiran u europskim okvirima. Ma da, čudo klub, nema tu. To je, volio bi da svaki igrač može okusiti tako nešto, jer to je stvarno profesionalizam do ono maksimuma. Znači, kakve sam igrače tamo upoznao, to je da učiš. Svaki dan je baš učenje i stvarno sam presretan što sam bio tamo. Tamo je stvarno napredak, samo napredak. Znači, trebaš samo dolaziti na treninge i razmišljaš samo kako ćeš dodati loptu, kako ćeš napredovati, ne razmišljaš o ničemu. Znači, dobivaš od opreme, od putovanja, novaca, sve. Sve ti je olakšano. Ako imaš neki problem, imaš ljude u klubu koji to sve rješavaju za tebe. Stvarno, znači, klub bomba kluba. Nažalost, minutaža nije bilo u prvoj momčadi. Da, bio sam par puta na klubi, ali to je šteta, jer jednostavno jako, doslovno nemoguće iz druge ekipe doći, još pogotovo ako si stranac do prve ekipe, jer oni rade transfere, oni kupuju igrače, oni mogu dovesti igrača koje god žele. Sada su doveli, ne znam, 4-5 igrača, svakog očito plaćali po 3-4 miliona. Jednostavno, oni nemaju vremena davati šansu nekome i jednostavno uzimaju gotove igrače, reprezentativce država, i to je njihova politika. I to je u redu, imaju novce i mogu kako hoće. Nakon Salzburga, Budimpešta, Ujpešt. Da, Ujpešt stvarno je klub, to je kao Hajduk u Hrvatskoj, znači to je drugi najbolji klub u povijesti Mađarske lige, ali isto tako je, kriza je zahvatila njih, cijeli svijet pa i njih, i bilo je poprilično loše, tamo je bilo dosta loše i odnosi među ljudima, i sam se htio otići i naći novu sreću. Jesi li je pronašao ovdje u Vinkovcima? Pa mislim da jesam. Ja sam stvarno zadovoljan. Došao sam bez nekih prevelikih očekivanja. Jednostavno sam samo htio trenirati, igrati, nametnuti se, i to i danas radim. Zadovoljan sam sa svime. Eto. Otkud baš Cibalija? Pa jednostavno je tako. Ja sam, kad sam to raskidao ugovor tamo u Mađarskoj, to je već bio kraj prelaznog roka. Jednostavno opet sam nešto čekao za van. Uvijek misliš vani je bolje, ovo ono. I jednostavno tako sam neki kontakt stvorio, pitao su ljudi još doći na probu, bio sam ovdje isto na probi 2 tjedna i eto, hvala Bogu pa sam ostao. Eto. Znači, kakav je život u Vinkovcima ovako? Pa dobro, zanimljiv, brzo vrijeme prolazi, 2 treninga dnevno, sad su pripreme, malo odmaranja doma, učenja, i prolazi sve brzo. Ali tvoja priča je išla Zagreb, Salzburg, Budimpešta pa Vinkovci. Čak i najljepše ovdje zadnje. Ne, dobro, pa je, bio sam u Salzburgu 3 godine. Bilo je stvarno lijepo, lijep grad, lijep život, imao sam puno prijatelja. Poslije toga sam išao u Budimpeštu, tamo sam se zadržao 7 godinu dana. Nisam baš nešto bio zadovoljan i eto, sad sam opet na sretnom mjestu. Nisi skučen ovdje u ovako malom gradu?
Ne, ba nije važno mi koliko je grad i ništa mi tog nije važno, važno mi samo da su ljudi oko mene u redu, da samo dobro osjećam i mislim da je to najvažnije, važno mi je li živim u Njujorku ili u Vinkovcima, važno mi sam kako su ljudi oko mene. I kakvi su ljudi? Pa meni super, stvarno, evo, ja najviše se družim, sad mogu reći, najviše se družim sa nogometašima, s njima dijelim slačionicu i dečki su fenomenalni, znači to je... Zbog toga mi je ono sve olakšano i kad nešto je teško, a teško je, uvijek sam sretan u slačionici na terenu, tako da na sve ostalo zaboravim. A ovako po gradu, jel te prepoznaju? Pa dobro, slabo idem nešto po gradu, ali pa ne, on može se neko krene tako, ali sve to u pozitivnom nekom smislu, ništa negativno. A slobodno vrijeme? Slobodno vrijeme, pa uglavnom se to vrti tu, ako odem negdje na piće s prijateljima, isto iz kluba, nešto malo doma učim i to je to. S kim provodiš najviše vremena? Pa dobro, najviše se provodi vremena s ljudima isto koji nisu iz Vinkovca. Dobro, sad sam ostao sa Filipovićem, Petrom. Idemo skupa na ručak večeru. Tako, onda odem nekad s nekim igračima na piće. Možda nekad s Vitajićem isto odem na piće i tako. To je to. Kažeš, slobodno vrijeme ili bar dio slobodnog vremena provodiš učeći. Pa da, idem na, upisujem taj fakultet u Zagrebu, guram to korak po korak, sve nekako postepeno. To je ekonomija? To je ekonomija, da, spasit ću zemlju. I kak ide? Pa dobro, dao sam tu prvu godinu uvjet, sada rješavam nešto drugo, čistim i prvu neke ispite. Sve prema planu, na kako sam se zacrtao, tako i ide, sve dobro. Nema mnogo nogometaša koji su odlučili tako paralelno uz profi karijeru gurati fakultet. Pa dobro, da, čuo jesam da ima jako malo, ali zašto je stvarno teško, nije to jednostavno. Treba se stvarno puno žrtvovati, nije jednostavno bez predavanja davati ispite. Stvarno treba se baš puno se skoncentrirati na to, a i onda ipak imaš i taj nogomet gdje se isto koncentriraš, tako da stvarno po cijele dane moraš biti ina da bi mogao nekako jedno i drugo nekako gurati, a to je stvarno teško. Ali uz dobru organizaciju? Pa uz dobru organizaciju sve se može. Znači, mora se točno posložiti, mora znati točno koje vrijeme trebaš učiti, kad se treba trenirati, kad trebaš odmarati. Tako da je to sve samo stvara organizacija. Nema vremena za glupost. To je najvažnije. Evo, to je već godinu i pol dana gotovo ovdje u Vinkovcima. Postao si, ako možemo to tako reći, igrač s prvoligaškim imenom i prezimenom. Dakle, misija uspjela. Pa da, ja smatram da što se tiče toga je stvarno uspješno za godinu i pol, malo manje čak. Odigrao sam i utakmica, ali to je sve mogu zahvaliti samo svojim suigračima koji su me lijepo i prihvatili i svakodnevno si pomažemo. Znači, bez njih ne bi ništa od ovoga bilo. Prošla sezona je bila kako tako dosta dobra na ovom klubskom planu. Pa je, bili smo peti u prvenstvu, imali smo polufinale kupa, jednostavno na to proljeće doslovno odigrali smo možda dvije loše utakmice koje su nas i koštale nečeg više, ja. I finala i možda tog trećeg mjesta. Ja. A onda ljeto, velike turbulencije, veliki odljev igrača, neka nova Cibalija u novoj sezoni koja nije baš dobro počela. Da, pa je, sve to utječe na igrače. Od pripreme smo prošli sa trenerom Toplakom, pa je došao trener Kopić, pa puno je tu, svaki od njih je dao neki doprinos, ali puno svako traži, svaki trener traži ima svoju viziju. I stvarno da se ti prilagodiš, potrebno određeno vrijeme. A vremena nema, mlada ekipa i eto, ja se nadam sad da smo se da smo sad stabilno, što se tiče toga nema više nikakvih mijenja, zna se tu smo gdje jesmo. I treba sad dati maksimalni gas, odlično se radi po ovome što već 2-3 dana treninga imamo, to je čudo. I nema druge nego samo gas, to je to. Jesenas na osobnom planu nije baš najbolje bilo? Pa dobro, ja sam, da, pa nisam zadovoljan, bio sam dva puta ozlijeđen ukupno, to je bilo preko 2,5 mjeseca ozljeda. Stvarno, taman kad se kreneš, opet se ozlijediš, tako da nadam se da je to sve ostalo iza mene. Pripreme su krenule, proljeće je ono prepuno izazova. Pripreme su krenule, najvažnije je da svaki od nas u slačionici da bude zdrav, to želim i sebi prvenstveno i svojim suigračima i malo je utakmica, opet i puno, imamo i to polufinale, jednostavno samo treba se gaz do daske stisnuti, odlično trenirati i potući se za svaki bod. Tri kluba ispadaju. Pa da, tri kluba, mi smo sad u toj zoni, ali nisu ovi ništa iznad nas nešto previše pobjegli.
sve to dohvatljivo i ja vjerujem da ćemo ih sve stići. Dakako da Matoš i suigrači velike nade polažu i na uspjeh u Kupu Hrvatske. Zagrebačka Lokomotiva suparnik je u polufinalu, trećem uzastopnom. Da, nadam se da će to biti ona treća sreća. Pa da, mislim da smo dobili protivnika po mjeri, znači već igram par godina protiv Lokomotive. Jednom su nas dobili, ako se ne varam, imamo taj neki pozitivan skor protiv njih. Mlada ekipa također, da se igrat protiv njih, bit će zanimljiva utakmica. Pogotovo zašto mi imamo navijače, oni nemaju. Što reći o navijačima, ultrasima, kakav je odnos njima? Po stvarno na navijačima sve najbolje. Prate nas di god, to je stvarno velika žrtva i ništa, kapa dolje. Kapa dolje. Pogled malo prema dalje budućnosti, ljeto, lipanj, ugovor ističe? Da, ugovor ističe, ali to ima previše izazova do tada, uopće ne razmišljam o tome, samo želim dati sve najbolje cibali i vjerujem da tako svaki pojedinac razmišlja u slačionici, najvažnije cibali, pa ćemo mi poslije se snaći svako za sebe. Hvala lijepo. Hvala vam. Vodimo vas sada u Osječki gradski vrt gdje je prošloga utorka šef struke nogometnog prvoligaša Zdrave Stanko Mršić obavio prvu prozivku čime je ujedno označen i početak priprema za proljetni nastavak sezone. Igrački kadar za sad je isti u odnosu na jesensku dionicu, što ne znači da će tako i ostati. Odlazak nekih važnih igrača uopće nije nerealna opcija. Nakon mjesec dana zimskog dopusta, slačionica nogometnog kluba Osijek opet je zaživjela. Treneru Stanku Mršiću na prvu se prozivku odazvao 31 prvotimac iz prošlo jesenskog kadra. Među njima, dakako, i oni igrači kojima je status upitan. Njima desetorici sljedećeg lipnja završavaju ugovorne obveze. Nitko još nije produžio ugovor, kapetan Smoje načelno je sve dogovorio, ali problem se ukazao s nekim koncepcijski važnim igračima koji odbijaju produžetak suradnje. Pojačanja za sad nema, prinova možda i bude, jer se u slačionicu natiskalo desetak igrača iz nižih liga pristiglih na probni rad. Stanko, žargonski rečeno, gužva u 16-tercu. Pa što se tiče igračkog kadra, da, dosta igrača ovdje na probi, ali što se tiče i prvenstva, izgleda će tako i biti do kraja. Međutim, mi ćemo učiniti sve da Osijek bude na tradicionalno tamo gdje mu i pripada mjesto u samom vrhu, prema tome bit će sigurno teško i mi imamo svoje prohtjeve, zahtjeve. Vjerujem da ćemo i nekog igrača iz ovog postaviti kao prinovo ili kao pojačanje, jer će stvarno biti dosta igrača koji su najbolji u trećim ligama, zašto nema nikakvog razloga da se bojim da neće netko od njih i uspjeti. Prema tome, mi idemo držati ovu tradiciju, probati nastaviti prvog dijela prvenstva, gdje smo zaista dobro igrali, osvajali bodove i ja se nadam da su ovi loši rezultati za nas i da će biti bolji dan za nas. Bojite li se možda da će se ekipa osuti ove zime? Postoje neke naznake? Pa teško je sada reći s obzirom da njima ističe ugovor većini igrača u 5. mjesecu, odnosno 6. Sigurno da će biti dosta problema, ali vjerujem da su oni profesionalci, pravi sportaši, da će dati sve do sebe do zadnjeg dana njihovog ugovora. Kako ste programirali ovih mjesec dana? Je li to dovoljno na koncu konca za početak sezone? Pa teško je nešto saznati unaprijed, međutim mi ćemo imati tu jednu 13-14 treninga prije Antalije, dolje ćemo imati između 5 i 7 utakmica, tako da svi igrači koji budu prisutni dobit će dovoljno vremena da se uigraju i da jednostavno se pripreme za ovo što nas očekuje. Koja je osnovna Osijekova ambicija tijekom sljedećih mjeseci? Pa meni, s obzirom na mladost, najbitnije je da ne dolazimo u situaciju da čekamo zadnji moment opstanka u ligi, jer tri kluba ispada. Sve što bude gore, sigurno da će biti kvalitetno. Imamo mladu ekipu koja može u sljedećim godinama biti itekako dobra. Pa evo, velika su očekivanja pred nama. Ne nalazimo se u bajnoj situaciji. Moramo se dobro spremiti. Nadam se da ćemo svi biti zdravi, da ćemo se okupirati, da će se ovi nekakvi, nazovi, problemi uspjeti riješiti sa klubom i igračima kojima ističu ugovori. Optimističan sam po tom pitanju da će se nešto riješiti. Treba to što prije završiti da možemo biti spremni za nastavak sezone. Težak raspored na početku, dolazi Dinamo, idemo u Vinkovci, dolazi nam Istra, ali trebamo biti vjerovati i optimisti i nadati se da će to sve biti ok. Jedan od igrača s upitnom budućnošću u gradskom vrtu je Vedran Jugović. Uz Ivana Miličevića, Zorana Kvržića i Tomislava Šoršu, jedan od četvorice stožernih igrača kojima sljedećeg ljeta istječu ugovorne obveze s Osijekom. Nitko od njih ne kani potpisati novi ugovor, čak i po cijenu predviđenih sankcija, proljetnog preseljenja na tribine. No kako još uvijek pod važećim ugovorom, tako se Jugović uredno odazvao prvom ovogodišnjem okupljanju, spreman i oran za rad.
Pa je, da, gotovo je sa odmaranjem. Prije svega bilo je bitno odmoriti se i psihički, dosta je bilo turbulentno. Ali eto, sad smo, kako se kaže, napunili baterije i eto, prvi dan je i krećemo u rad. Status? Nedefiniran još, ovaj, i sve isto kak je bilo i sa još onih pregovora, tako da ovaj, produžetak nismo dogovorili za sad, a vidit ćemo kako će teći dalje. Sve su opcije otvorene? Sve su opcije otvorene, tako da ja se nadam da ćemo naći neki zajednički dogovor, da ćemo u najmanju ruku rastati se na neki normalan način ako dođe do toga. Bilo bi zapravo sjajno i na neki način win-win opcija u kojoj obje strane dobivaju, da se ove zime ostvari neki transfer. Pa bilo bi, da, to je najbolja opcija i za klub i za sve, i za mene i za ostale igrače koji su u istoj situaciji, tako da nadam se da će se pronaći takve rješenje. Je li jedna od opcija produžetak ugovora? Trenutno po ovakvim stvarima kako sad stoje, trenutno ne. Iskreno nije. Trenutno sam bliži odlasku, ali kažem, Osijek je moj klub, ovdje sam dobio prvu priliku, zahvalan sam svima u klubu i volio bi da se nađe najbolje rješenje i za klub i za nas. Ukoliko se ugovor ne potpiše, ove zime se ne nađe novi klub, onda je situacija prilično nezgodna, prijete iz kluba tribinama. Pa da, pa dobro, ja razumijem njihovo stajalište, ali isto tako imam neke svoje stavove, smatram da ukoliko dođe i do tog da 6 mjeseci ću izdržati, ali kažem, nadam se da neće do tog doći, da ćemo se ljudski dogovoriti na neki drugi način. Dečke koji su na izlaznim vratima na razmišljanje o promjeni odluke o odlasku svakako bi nagnalo poboljšanje financijskih uvjeta ponuđenih za potpis novog ugovora. Ovime što je ponuđeno nisu zadovoljni. No, klub novca nema ovoga trenutka. Možda će ga biti kasnije kada se okonča proces pretvorbe, krajnji rok za to je 31. dan ožujka, ili kada se napravi kakav kvalitetan inozemni transfer. Jedan od onih koji su jesenskim izvedbama skrenuli pozornost na sebe je vratar Ivan Vargić, koji je u prvom dijelu sezone sjajnim obranama osigurao plavima barem 7-8 bodova, a sebi status A reprezentativca. Ivan, evo prvi radni dan u novoj godini. Jeste li ga dočekali jedva ili ste još malo mogli odmarati? Pa da, mislim da je bilo dovoljno odmora ovih skoro pa i mjesec dana, tako da smo ga jedva dočekali da krenemo sa treninzima malo i vratimo se u trenažni proces. Pred vama je proljeće velikih izazova, doduše neke ste šanse prokockali jesenas, prije svega mislim na kup koji bi donio jednu novu dimenziju tijekom sljedećih mjeseci, ali evo, tu ste u zlatnoj sredini prvenstvene ljestvice, imate motiv sigurno za dalje. Pa dobro, eto, nažalost iz kupa smo ispali, ali u prvenstvu eto, imamo još šanse da se približimo vrhu, ali mislim da bi bilo najbolje da što bolje krenemo u ovaj proljetni dio i da se odmahnemo što prije od ovih klubova koji su pri dnu tablice i da imamo poslije toga jedno mirno proljeće, pa onda iz tog nekog mirnog proljeća da možda napadnemo i više pozicije. Slačionici, kako čujemo, prijeti osipanje? A dobro, to ne znam, jedno što sam čitao uz novina, eto, na dečkima je i upravi da se dogovore oko ugovora koji će zadovoljiti i klub i njih. Vi ste pod ugovorom, međutim postoje neki signali, neke naznake da biste mogli napustiti klub već ove zime. Pa ja sam pod ugovorom, potpisao sam prošle godine novi ugovor na 3 godine, tako da imam ugovor, a ovo ostalo sve je na klubu. Je li intrigira odlazak? Pa sigurno da intrigira, jel da, tu sam 8 godina već, evo sad zadnju sezonu branim, tako da sigurno intrigira odlazak u neku možda bolju ligu, neko veće dokazivanje i sve, ali ima i ovdje još posla za obaviti. Prvi radni dan u novoj godini, osim laganog treninga, ponudio je i uvodna testiranja koja su pokazala kako su bijelo-plavi tijekom zimske stanke bili disciplinirani, pa na kontrolnom vaganju nije bilo nikakvih odstupanja koja bi ukazivala na prekomjerno uživanje u blagdanskoj trpezi. Udarni dio priprema bit će odrađen u Turskoj Antaliji od 18. siječnja do 1. veljače, nakon čega se bijelo-plavi vraćaju u grad na Dravi, gdje će dočekati početak proljetnog nastavka. U prologu ih očekuje težak raspored 10. veljače za ostala utakmica 19. kola protiv Dinama, a tjedan dana kasnije slavonski derbi pokraj Bosuta.
Toliko o nogometu, a sada malo o malom nogometu. U nastavku Niskog starta vodimo vas najprije u Vinkovačko Novo Selo, a potom i u Ivankovo, gdje su u vikendu za nama okončana dva malo nogometna turnira. Na Vinkovačkom je odigrano ukupno 118 utakmica i pritom postignuto 925 pogodaka. Posljednji 118. ogled četvrtog otvorenog prvenstva Vukovarsko-srijemske županije u malom nogometu bio je seniorski finale u kojem su se sastali Vulkanizer Zdeno s dodatkom u imenu Svi smo mi Igor Hodonj i Kafe bar Arenius. Nakon prvog poluvremena pogodaka nije bilo, ali se otvorilo u nastavku. Vulkanizer Zdeno do početnog vodstva došao je preko Saše Šesta. Bila je to vrlo jednostavna i učinkovita akcija, a na 2-0 povisio Josip Rajić sudar fantastično izvedenim kaznenim udarcem. Arenius je tada preuzeo veći rizik, no sve što je uspio jest utješni pogodak kojeg je autorski potpisao Josip Sabljić. Vulkanizer Zdeno, Kafe bar Arenius 2-1. Iz redova pobjedničke momčadi dolazi najbolji igrač turnira, Ante Zore, najbolji strijelac je Krešimir Stanković iz momčadi Cibalia.com.hr, a epitet najboljeg vratara pripao je Stanku Sabljiću iz Areniusa. Pa eto, nemam šta reći, bilo je teško, oni su borbena ekipa, isto koji i mi, bore se, dečki igraju godinama taj mali nogomet, to su sve naši prijatelji, tako da je bilo i veći je žar bio zbog toga nego sportski žar. Da. Svi smo mi Igor Hodonj, pobjeda je za njega. Pobjeda je za njega, da, to je naš prijatelj koji godina ima igra s nama, nažalost na stradu u prometnoj nesreći, mi smo ovaj evo, turnir posvetili njemu kao i jedan dio nagrade za njegov oporavak koji je u Krapinskim Toplicama i vrlo je težak i tako. Umjesto zaključka spomenimo i slavo dobitnike u ostalih pet starosnih kategorija. Kod Limača to je Kafe bar Corner, kod početnika Kafe bar Arenius, kod pionira Kafe bar Corner koji je tako osvojio dvostruku titulu, kod kadeta momčad neobičnog imena, naroljali smo se u birtiji, a kod veterana najbolji je bio Auto Drago. Za razliku od Vinkovačkog, finalni seniorski ogled turnira u Ivankovu nije bio tako dramatičan. U završnici su se našli Kafe bar Domagoj i nije važno Kafe bar In, a do kraja je otišao Domagoj sastavljen od nekolicine igrača prvoligaškog kalibra Tomislav Čuljak, Petar Tomić, Stjepan Kvesić. Upravo je Kvesić bio najefikasniji pojedinac finalne utakmice, postigao je 3 od 5 pogodaka pobjedničke momčadi. Završilo je 5-1, premda možda rezultat i ne odražava realan odnos snaga na parketu. Nije važno, Kafe bar In nije bio baš u toliko podređenoj situaciji. Najboljim igračem turnira proglašen je Tomislav Čuljak, član pobjedničke momčadi. Pa bilo je odlično, prije svega turnir je posjećen, svakim danom sve više bilo publike. Lijepo igra pred punim tribinama, za jedno ovako malo selo mi za turnir jako dobro organizirano. Finale na izgled bez dramatike, ali nije bilo lako. Pa nije bilo lako sigurno, momci su isto čvrsta ekipa poput nas, a mislim opet da je presudila naša kvaliteta, mislim da smo malo iskusniji. Najbolji vratar bio je Ivan Marjanović, također član Domagoja, a najbolji strijelac Marin Ležajić, član momčadi TPO Mirela, koja je inače u konačnom poretku osvojila 4. mjesto izgubivši u borbi za broncu od GS Sport rezultatom 1-3. Dodajmo za kraj još i to da je u kategoriji Limača 1. mjesto osvojio Bedem, kod kadeta najbolja momčad bila je Agro Ivankovo, a kod veterana sastav iz Cerne, izolacijski Radovi Mioč. I za kraj današnje emisije odlazimo u Bošnjake. Tamošnji tradicionalni međunarodni šahovski turnir postao je punoljetan, a na ovogodišnjem 18. izdanju najbolje poteze vukli su subotički velemajstor Nikola Sedlak i bugarska velemajstorica Emilija Džingarova. Nakon 6 dana i 9 odigranih kola u Bošnjacima je okončano 18. izdanje tradicionalnog šahovskog turnira Bošnjaci Open, koji je ove godine okupio 137 igračica i igrača. Turnir je imao međunarodni predznak jer osim domaćih nastupili su i sudionici iz Mađarske, Bugarske, Srbije, Makedonije te Bosne i Hercegovine. U muškoj konkurenciji najbolji na kraju bio je Nikola Sedlak, velemajstor iz Subotice, koji je u fotofinišu bio bolji od bugarskog velemajstora Aleksandra Delčeva. Obojica su osvojila po 7,5 bodova, no Sedlak je po dodatnom kriteriju, takozvanom Buholcu, bio uspješniji, pa mu je pripalo mjesto na tronu, a ustoji 8000 kuna novčane nagrade. Da evo, kao što sam bio i na početku rekao, bio mi je cilj da osvojim 1. mjesto pred turnire, da mi tako krene nova godina, jel kažu kako krene, ali takva će biti i cela. Prezadovoljan sam, nije bilo ni malo lako, možda igra nije bila baš najsjajnija i mislim da je objektivno možda Delčevi zaslužio 1. mjesto, ali eto, smeknula mi se sreća na kraju, pod dodatnim kriterijumima sam bio bolji i eto.
teško u stvari uzeti prvo mjesto, a da nemaš baš ni malo sreće. Da, odlučuje taj takozvani Buholc. Da, to je sistem, znači sabiraju se poeni od naših protivnika i moji su bili uspešni, to je kao neki kriterijum koji možda ni ne predstavlja neku realnu sliku, ali eto. Je bilo naporno? Pa bilo je dosta naporno, kažem, bilo je puno teže nego što sam očekivao. Svi ljudi danas se bore, igraju, spremaju, tako da nikog nije lako pobediti. Kažete, forma nije bila baš briljantna, je li bila neka baš ono kritična krizna situacija? Pa bilo je i danas, recimo ja sam danas bukvalno igrao partiju na silu, nisam igrao ni malo objektivno, htio sam po svaku cenu da pobedim, velik sam rizik preuzeo, na kraju mi se to isplatilo, moglo se desiti i da sam izgubio zadnju partiju, međutim svesno, eto, išao sam na sve ili ništa, mogao sam s Remijem da obezbedim drugo mjesto, ali meni je bio cilj da se pridružim na deobi, pa eto, možda uz pomoć malo sreće i da završim na prvom mjestu, što se i dogodilo. Isplatilo se i zbog ovog pokala i zbog prvog mjesta, što nosi određen status svakako, a i zbog... Pa ja sam uvek govorio da je se prva mjesta pamti. I što više prvih mjesta imaš, po mom mišljenju si vredni. Ja puno ne gledam ni na rating, ni na tu neke druge stvari, nego baš na osvojene turnire. To se piše i to se pamti. Dobro će doći i ovih 8000 kuna. Znate kako ćete ih potrošiti? Pa znam, sigurno. Pre 7 mjeseci sam sina dobio, tako da mogu i takako da lepo iskoristim tu nagradu. Inače, za oni koji su manje upućeni, Nikola Sedlak živi od šaha. Da, ja sam šahovski profesionalac, igram ligi, eto, turnire, držim časove, snalazim se, što bi rekli. Može li se od šaha živjeti? Može. Može, ali nije lako i dosta je stresno, kao što se moglo i vidjeti danas. Eto, u jednoj partiji ti zavisi 8000 kuna. Moglo se desiti da sporazum ne uzmem ništa ili da uzmem 100-200 kuna. Znači, dosta je stresno, bitno je. Po mišljenju je veliki uspjeh, a ko baveći se sa šakom sačuva živce. A, znači, mislim, ko je mirniji i staloženiji da je... Da ima, naravno, prednost. Kad je nova akcija? Trebalo bi sljedeći mjesec u Lincu u Austriji da igram ja međunarodni turnir. I po stok ću vjerojatno da pauziram mjesec i po dana, spremaću se za seniorski šampionat Srbije. I naravno, za kraj vidimo se do godine na 19. prvenstvu. Treba obraniti ovu titulu? Nadamo se, ja ću doći isto s tim ambicijama, tako da bi volao da to tako ispadne. Drugo mjesto, dakle, pripalo je Bugarinu Delčevu, treći je bio bosansko-hercegovački velemajstor Emir Dizdarević sa 7 osvojenih bodova, a na četvrto mjesto plasirao se zagrebački intermajstor Branko Rogulj, ujedno i najbolje plasirani hrvatski šahist na ovom nadmetanju, također 7 bodova kao i Dizdarević. Od predstavnika Vukovarsko-srijemske županije najbolji plasman ostvario je majstorski kandidat Mario Zovko, inače član Vukovara 91. koji je imao 29. rating, a na kraju je osvojio i više nego solidno 16. mjesto. I u ženskoj konkurenciji o pobjedniku je odlučivao dodatni kriterij. Na kraju prvo mjesto pripalo je bugarskoj velemajstorici Emiliji Džingarovoj, inače supruzi ovogodišnjeg doprvaka Delčeva, koja je osvojila 5,5 bodova, druga je bila Ana Berke iz Riječke Liburnije s također 5,5 bodova, a treća je bila njezina klubska suigračica Patricija Vujnović s 4,5 osvojena boda. Pa turnir je bio izuzetno jak turnir. Imao toliko puno velemajstore, intermajstore, tako da borba je bila do kraja, ništa se nije znao i pri generalnom plasmant i pri ženi isto, do kraja ništa se nije znao. Došli ste ovdje u statusu favoritkinje, imali ste najbolji rejting u odnosu na sve ostale konkurentice, to ste opravdali? Ja sam opravdala, ali nije bilo lako zato što sve zavisi od zadnju kolu kako ćemo da završimo. Juče smo igrali nas dvoje, napravili smo remi, danas je zavisio ko je dobio, ona je prva. Ja sam napravila remi, ona isto, imala sam bolje pokazatelje, zato sam postala šampionka. Postala šampionka i na neki način, kako bih rekao, opravdala očekivanja dinastije i familije koja je stigla ovdje u jakom sastavu. Suprug Aleksandar Delčev, ove godine drugi. Da, drugi, dobro igrao, celo vreme na prva tabua, borio se i tako, ali ipak Sedlak je dobro na kraju dobio zadnji kolu i mislim zasluženo je postao prvak.
Ali nije loše, kući u Bugarsku nosite jedno zlato i jedno srebro. Da, tako je. Zadovoljni smo, da. Zadovoljstvo s punim pravom emitiraju i u organizacijskom odboru ovog natjecanja koje je, eto ove godine, obilježilo punoljetnost. Pohvale stižu sa svih strana, s razlogom jer baš sve je u Bošnjacima bilo perfektno. Organizaciju je inače potpisao Šahovski klub Bošnjaci uz pokroviteljstvo tamošnje općine. 18. Open je završen na zadovoljstvo, vjerujem, svih sudionika. Sad neki su se iskazali pa su osvojili nagrade, drugi su imali zadovoljstvo igrati šah i ja vjerujem da će se svi vratiti u svojim kućama sa dobrim dojmovima i evo, naš turnir je zaista poseban jer se ipak održava u selu u specifičnim okolnostima i po tome jedini u Hrvatskoj. Mnogo volontera je ugradilo dio sebe kako bi sve na kraju ispalo kako je ispalo, a ispalo je odlično. Pa mi u šah klubu imamo zaista puno ljubitelja drevne igre koji se stave na raspolaganje kad je ovaj turnir u pitanju i evo, mogli ste vidjeti da je organizacijski sve štimalo. Pripreme za 19. Bošnjaci Open počinju bukvalno danas. Pa u svakom slučaju kad jedan turnir završi već se razmišlja o sljedećem, jer godina brzo prođe, znamo da mi ovdje moramo riješiti puno tih nepoznanica i zato pripreme na vrijeme su uvijek dobro došle. Ovom šahovskom pričom završavamo večerašnji Niski start. Hvala što ste bili s nama. Budite i za točno tjedan dana. Do tada, doviđenja.